Stjepan Orgulan, bivši zamjenik gradonačelnika Zaprešića. Biserki Brašić pripala nagrada za životno djelo grada Zaprešića. 1000 vatrogasaca okupilo se na međunarodnom natjecanju. Natjecanje u preponskom jahanju Trajber tima i Zmajeva na motorni pogon. Zaprešićki planinari obilježili i dan pješačenja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite vijesti televizije Zaprešić. Predsjednica Udruge roditelja poginulih branitelja Biserka Brašić dobitnica je ovogodišnje nagrade za životno djelo, a nagrade za posebna postignuća pripale su zaprešićkim kuglačima, župniku Vinku Sudaru i Ivici Ivankoviću. Predsjednica Udruge poginulih branitelja Domovinskog rata Biserka Brašić nagradu je dobila za doprinos očuvanju uspomene na one koji su dali svoj život za domovinu, humanitarni i ukupni društveni rad. Udruga djeluje od 1996. godine. Ova nagrada mi puno znači da su nas prepoznali grad Zaprešić, gradonačelnik. Ona pripada svim braniteljima, invalidima Domovinskog rata, a posebno poginulim braniteljima, jer bez njih ne bi bilo ove nagrade. Ponosna sam, trudim se, žrtvujem se da nam bude Zaprešić ljepši, bolji i kvalitetniji. Sjajan uspjeh i titula prvaka Hrvatske kuglačima je i ove godine donijela nagradu grada. Ivica Ivanković, voditelj Kuda Kupljenovo, dobio je nagradu za očuvanje kulturne i etnološke baštine zaprešićkog kraja, a župnik Vinko Sudar za iznimno zalaganje u nabavi prvih zaprešićkih orgulja i cjelokupni rad u župi. Bila je to i prilika za osvrtanje na proteklu godinu. Gradonačelnik je istaknuo zadovoljstvo smjerom u kojem grad danas ide. Vjerujem da Kupljen danas, posebno mi iz Zaprešića, imamo razloga za ponos što pripadamo ovome gradu, njegovoj prošlosti, kulturi i tradiciji. Vjerujem da dijelim vaše mišljenje kada kažem da ove godine slavimo Dan grada u još ljepšem, ugodnijem i naprednijem Zaprešiću. Osim nagrada dodijeljena su i druga javna priznanja. Među dobitnicima su Davor Gobac, odbojkaški klub Nebo, bivši zamjenice gradonačelnika Ivica Blažić i Stjepan Orgulan. Nešto poslije sjednice na kojoj mu je uručeno javno priznanje preminuo je Stjepan Orgulan. Bivši zamjenik gradonačelnika grada Zaprešića i predsjednik županijske organizacije HSU-a rođen je u Pojatnu. Osim politikom, aktivno se bavio i poduzetništvom. Na komemoraciji od njega su se oprostili prijatelji, suradnici i kolege. Jedan pošten, dobar, kvalitetan čovjek i čovjek koji je volio razvoj, volio je budućnost, imao je taj jaki poduzetnički duh u sebi. Ono što posebno ostaje u sjećanju jeste njegov nevjerovatan entuzijazam, trud i zalaganje za ciljeve koje je pred sebe postavio, prije svega uvažavajući svojih obitelji, stvarajući dobro za njih, ali onda i za sve građane ovoga našeg lijepog grada i Zagreba i županije u cjelini. Više od 1000 vatrogasaca okupilo se na 12. memorijalu bana Josipa Jelačića. Cjelodnevno natjecanje još se jednom po broju prijavljenih ekipa i vrhunskoj organizaciji pokazalo kao jedno od najatraktivnijih u Hrvatskoj. Oko 130 vatrogasnih ekipa iz cijele Hrvatske i gostiju iz susjedne Slovenije sudjelovalo je na ovogodišnjem memorijalu organiziranom banu u čast. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji u kojoj se vatrogasne ekipe natječu u vještinama brzine, spretnosti i timskog rada. Ovo današnje natjecanje pokazuje koliko je to želje i volje da se dođe i da se odradi posao kako treba, a na koncu da se i pokaže što ti ljudi tokom godine rade. Jer svi kažu, vatrogasci malo rade, a ja vam kažem i poručujem ljudima da svi drugi rade koliko rade vatrogasci, milijarde sati bi bile iz humanitarnog dijela za ovaj narod, a iznad svega za sigurnu i dobru budućnost imovine i ljudi. Vatrogastvo u Zaprešiću ima jednu posebnu težinu i dimenziju, ima svoju povijest. Veseli me da današnje snage koje vode vatrogastvo debelo grabe naprijed sa mojim željom što boljom opremljenošću i materijalnom, kadrovskom, jasno, a sa što manje potrebom intervencijama, što više prevencija, što manje opretnog djelovanja. Natjecalo se u 4 kategorije, muškoj A i B te ženskoj A i B. Takva natjecanja, osim što služe za upoznavanje i druženje ekipa, pomaže vatrogascima kao dodatna vježba za izlaske na teren. Priprema traju praktički cijeli život. Svi ovo, moja ekipa cijeli život vježbamo vatrogasce od najmanjih, znači od djece, mladeži, sad seniori. Budući da iziskuje puno truda, vremena, ali na kraju dobra nam je nagrada to što smo spremni svakom trenutku pomoći ljudima u nevolji,
Pa važno je da se u kontinuitetu drže vježbe i da bi se došlo do dobrih rezultata treba barem 3-4 godine. I evo, vi ste iz Rijeke došli, je vam ovo prvi put ovdje u Zaprešiću i kako vam se sviđa? Drugi put smo tu. I evo, puno bolje nego prošle godine kad je kiša padala, tako da smo zadovoljni. I očekivanja od natjecanja? Pa očekivanja su da budemo u zlatnoj sredini. Ovim memorijalom ujedno je službeno završila sezona vatrogasnih natjecanja za tekuću godinu, te sada slijede pauza i pripreme za novu sezonu. Laganom šetnjom Zaprešićkim krajolikom Planinarsko društvo Zaprešić obilježilo je Međunarodni dan pješačenja. 3,5 sata duga ruta od Novih Dvora do Prigorja privukla je na desetke ljubitelja ovakvog vida rekreacije. Treća je to godina zaredom da Planinarsko društvo organizira pješačenje po Zaprešiću u sklopu Dana grada. Osim druženja na otvorenom i korisne rekreacije, glavna svrha bila je promocija pješačenja i zaprešićkih ljepota. Te danas je prekrasan lijepi dan. Pješačite, gledate malo prirodu, gledate ovo lišće koje opada, znači ove jesenske boje, sunce kako prodire kroz drveće. Bacite pogled, evo sad je jesen, možda koja gljiva se nađe, na proljeće neki cvijet. Evo, mislim, tu je bitno ta pozitivna energija, druženje, a osim toga dobro je za zdravlje. U današnja ubrzana vremena pješačenje je najjednostavniji borac protiv stresa, a kad se poveže s druženjem i dobrom zabavom, dobije se odličan spoj ugodnog s korisnim. Složni su planinari. Ponosna sam što održavamo ovaj dan zato da pokažemo ljudima koliko to zdravo, korisno, koliko je boraviti u prirodi i biti s ljudima koji su dobre volje, duhovna hrana za sve nas koje nas toga stresove svakodnevnog života nalaze u življenju, u poslu, obitelji i druge. Očekujemo radost, veselje, optimizam, puno pjesme, druženja, novih poznanstava i na kraju lijepo ćemo se rekreirati, hodat ćemo, ubrzat ćemo malo cirkulaciju i obnoviti zdravlje. Inače, Planinarsko društvo tijekom cijele godine organizira slične izlete diljem Hrvatske, a ako ste ljubitelji šetnje po prirodi, iz društva vas pozivaju da im se slobodno pridružite. I konjički klub Trajbar Tim obogatio je ovogodišnje dane grada natjecanjem u preponskom jahanju. 100 natjecatelja, od onih najmlađih pa sve do starijih i iskusnijih, pred brojnom su publikom pokazali zašto je ova olimpijska disciplina toliko cijenjena. Lijep sunčan dan, idiličan ambijent i vrhunski jahači zabavili su sve koji su nedjelju proveli na Trajbar Timu. U 6 napetih utakmica iskusni jahači i elegantni konji iz svih krajeva zemlje prezentirali su najbolje od ovog sporta. Mi podržavamo, znači, dane grada, pa evo i na ovaj način se trudimo doprinijeti malo bogatijem društvenom i sportskom životu. Znači, to je sport koji u svijetu stvarno, znači, je visoko, visoko na ljestvici sportova i spada među skupinu elitnih sportova. Prekrasan dan. Prekrasan ambijent i zanimljive utrke. I mislite da je ovo preponsko jahanje isto toliko atraktivno kao i neto možda mnogo popularniji u svijetu sportovi tipa nogomet, rukomet ili tako nešto? Dobro, iz hrvatskih okvira sigurno ne, ali još jednom kažem, u ovakvom okruženju, u ovakvom ambijentu, u ovako vrijeme, sigurno nešto interesantno i možda drukčije. Bila je sjajna prva zapravo utakmica gdje su jašili djeca na ponijima koji su to vrlo onako srčano i hrabro odradili. Tako da, eto, mislim da je sve u svemu super. Dobro su sve to organizirali i mislim da je sjajno. Visoki i pomalo opasni skokovi preko prepona, brzina i timski rad između konja i čovjeka glavne su karakteristike preponskog jahanja. A upravo suradnja između čovjeka i životinje čine ga nepredvidivim i teškim. Iskreno mislim da nema sporta koji je teži baš iz tog razloga, zato što, znači, fizička sprema jahača, odnosno u tom slučaju sportaša, nije uvjet, znači, za dobar rezultat. Vi morate, znači, biti u paru, sinhronizirani, znači morate imati dobrog konja, skupog konja, s druge strane zdravog konja i morate imati isto tako dobrog jahača koji će tog konja, znači, prevesti preko tih prepona i tih visina. O razmjerima kupa govori i to da se kao poseban gost među natjecateljima našao i aktualni pobjednik Sinjske alke i seniorski prvak Hrvatske. Jednostavno,
ulazite na trkalište za dane Alke ili Bara ili Čoja ili Alka, pa kad vidite ono mnoštvo ljudi i toliko puno publike, jednostavno ne možete ostati hladni na to. A ovaj tu dio bi nazvao onako više manje, to malo duže traje. Alka je par sekundi, 13 sekundi, previše adrenalina u jednom momentu, dok ovdje ima 2-3 minute traje. Onako, drugačije, skroz drugačije. Prezentirane vještine i istreniranost parova u najboljem su svjetlo pokazale da ovaj sport, iako nije toliko popularan, itekako može biti atraktivan. Sedma kajkavijada Kuda Kupljenovo okupila je brojne ljubitelje kajkavskog narječja. Ovaj susret dramskih kazališnih amatera koji nastoje očuvati kajkavsku riječ iz godine u godinu privlači sve veći broj zainteresiranih posjetitelja. Pa kaj ti govorim? Džavo te spini, kodo! Dobre, norma mi za to. Kreći ti mani, kako pa je škola završiva tvoja slađena? Moj mača, poljoprivredna! Evo, ovo je sedma kajkavijada po redu. Nadamo se da ćemo to za budućnost držati dalje, da bi postala tradicija. Razlika je što imamo malo iz daljnjeg goste, dakle iz Jesenja, nije ova da jedna glumačka družina koja je poznata već dugi niz godina se bave time. Dakle, mi pokušavamo širiti na našem kraju svijet, čuvati naš kaj. Njegujemo kaj naš i ikavicu i sve imamo, 13 igrokazov i sve na naš kaj i ikavicu. Nek se samo družiju ljudi, to je najveće bogatstvo, kad se nasmijedu, a ne ovo kad hodiju po kafići i po parku. Memorijalnim koncertom zaprešički su se puhaži prisjetili svog osnivača Stjepana Obrubića. Odsvirali su brojne skladbe, među kojima i naravno one filmske. Publika je bila oduševljena izvedbom orkestra, a na pozornici su im se pridružili i članovi HGD-a Zinski i Donja Kaštala. Tom su prilikom i pozvali sve zainteresirane učenike od 14 do 16 godina da se priključe radu orkestra. U velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta održao se peti po redu koncert u čast Stjepanu Obrubiću. A ove godine Puhačkom orkestru Zaprešić pridružili su se i gosti iz HGD Zrinski Donja Kaštela. Radostan sam što smo uspostavili prijateljske kontakte i suradnju koja je započela još prošle godine njihovim dolaskom u grad Kaštela, koji su inače gradovi prijatelji. Zahvalan sam ovdje publici koja je došla u ovako velikom broju i što nas je podržala. Zahvala svim Zaprešićanima i čestitam im dan grada. Stjepan Obrubić je bio jedan od osnivača i prvi dirigent glazbe dugogodišnji, koji je zapravo učio i podučavao velik broj glazbenika s ovog područja i možemo reći da Puhački orkestar Zaprešić ne bi bio danas što je da nije bilo njega, pa mislim da smo mu dužni davati počast i održavati koncert za njega. A svi zainteresirani učenici od 14 do 16 godina mogu se javiti predsjedniku Marku Petrekoviću za poduke iz trombona, trube i baritona, kako bi se iduće godine u glazbenoj školi mogao otvoriti novi odjel. Desetak natjecatelja letačkog društva Zaprešić odmjerilo je vještine letenja i preciznosti zmajeva na motorni pogon. Na letalištu Vučica organiziran je još jedan kup Ban Josip Jelačić. Vrsni letači mamili su poglede prema nebu tijekom cijele subote. Razlog tome je natjecanje u kojem se iz zmajeva na motorni pogon nastoje pogoditi meta na tlu. Najuspješniji u tri serije sa 4 pokušaja tako postaje pobjednik kupa. Bilo je raznih disciplina, ali smo odlučili radi jednostavnosti i sigurnosti pilota i letjelica da se natječemo sa gađanjem mete sa visinom od 50 metara. Princip je jako jednostavan, dobivamo 4 male bombice, dignemo se na visinu od 50 metara i sa 4 strane svijeta se gađa. Inače, riječ je o disciplini koja se ne vježba tijekom godine, tako da su svi sudionici imali jednake šanse za pobjedu. Male probleme stvarao je jedino vjetar. Danas je jako težak dan za letenje. Brzina vjetra je više od 6-7 metara u sekundi. Vjetar je bočno na prag piste i na samu pistu.
jako je termika i pilot kad dolazi na metu jako teško kontrolira zmaja, teško drži pravac, baci ga, svaki čas ga baci lijevo, desno. Ipak to je bila bolja opcija od kiše koja ih je pratila prijašnjih godina. Let iznad grada i spektakularan pogled u kombinaciji s izazovima preciznosti uvijek su im užitak. Kad sam gore, sve mi zapravo izgleda malo, a osjećam se onak slobodno, zato sve vidim, sve mi je ono super jednostavno. Ljudi su taj sport prepoznali kao dosta atraktivan, a ne samo radi toga nego što je najjeftiniji vid letenja u zrakoplovstvu. Siguran onoliko koliko se brinete o njemu i stvarno ljudi to prepoznaju. Pa ima nas sve više i više, bez obzira na ovu krizu, tako nekako se snalazimo i sami to pokušavamo financirati, tako, mada je to dosta skup sport, nije to baš tako jeftin sport. Svi letači složni su oko jednog. Jednom kad se prevlada početni strah, osjećaj u zraku je nezamjenjiv. Policijska postaja Zaprešić tijekom vikenda zabilježila je između ostalog dvije prometne nesreće. Slijedi izvješće policijske postaje Zaprešić za protekli vikend. Od događaja koji su se dogodili tijekom vikenda na postavnom području policijske postaje Zaprešić izdvojili smo sljedeće. Dogodile su se dvije prometne nesreće sa materijalnom štetom i to u mjestu Jablanovec u Stubičkoj ulici kod broja 323 i u mjestu Hrebine u Bočarskoj ulici kod broja 24. Od kaznenih djela bilježimo krađu novaca iz kuće u Zaprešiću od strane osobe koja se lažno predstavljala kao djelatnik Elektre za očitanje brojila. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljena je kaznena prijava. Zatim kazneno djelo razbojništva koje se dogodilo također u Zaprešiću u ulici Drugi Ragidovec. Od strane policijskih službenika izvršen je očevid. Zatim kazneno djelo prijetnje koje je prijavila ženska punoljetna osoba, a prijetnica je upućena od strane bivšeg supruga. Isti je priveden u policijsku postaju te je nad njim izvršeno kriminalističko istraživanje, a po dovršetku istoga prepraćen je pritvorskom nadzorniku. Došlo je do nasilničkog ponašanja u obitelji između sina i majke. Počinitelj nasilja je priveden u policijsku postaju uz uporabu sredstava prisile, potom u jedinicu za zadržavanje, a sljedećeg dana i na prekršajni sud zbog počinjenog prekršaja iz člana 4 Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji i člana 17 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. I prilikom kontrole vozila i vozača u gradu Zaprešiću u ulici Maršala Tita kod broja 49 zatečen je vozač koji je upravljao vozilom pod utjecajem alkohola. Isti je priveden u policijsku postaju, potom u jedinicu za zadržavanje do otrežnjenja, a protiv istoga slijedi optužni prijedlog. Evo toliko događaja tijekom vikenda. Lijepi pozdrav! Sutra u 19.30 u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta možete pogledati projekciju izabranih filmova iz godišnje produkcije Fotokino video kluba Zaprešić. Bilo je to sve za danas, poštovani gledatelji. S vama smo sutra u isto vrijeme. Doviđenja!